Putovnica. Ja nisam ništa vidjela. Ništa se nije čuo. Raj, njezin sin. Laž. Jeste li čuli? Laž. Katica, služaj. Šte mi se obrazi? Ne sam se obrazi. Uhladit će mi se Begla. Milo, Lenkina sestra. Sjerbos, djeco! Beglate, ja ću ti dati jednu od mojih trolajta, vas. Nitko te neće prepoznati. Marko, njihov brat. Idliš u kazalište. Nemojte me gnjaviti. Deus ex machina. Vrijeme, mjeseči. Prostor, jednostavna praktičnost.